Ljubuška gimnazija zakoračila je u budućnost. Tehnički je opremljena, umreženi podaci u svakom kutku škole, pristup internetu, digitalno zrela postaje prva e-škola u federaciji. Klasični papirnati dnevnici odlaze u povijest, zamijenit će ih elektronski. Praktičnije u svakom pogledu, dakle, vjerojatno će se prevazići ovi klasični papirnati dnevnici. I to vrlo jednostavno. U web aplikaciji unose se podaci o učeniku, njegove aktivnosti na nastavi, predmeti ocjena. Sve se čuva na serveru koje mogu pristupiti i roditelji. Sigurno ovaj projekt najviše će odgovarati roditeljima, znači sve promjene vezane za njihovo dijete, za njihova učenika, oni će biti njima dostupni putem SMS poruke ili e-mail poruke. Novi sustav u školi tvrde nema mane. Onog trenutka kad učenik dobije ocjenu ili izbjegne školski sat, roditelj prima informaciju u SMS poruci. Svakog trenutka imat će uvid u situaciju učenika u školi. Na primjer, da dobijem jedan, ne bi bilo dobro. Ja mislim da mi dosta, roditelji naši bez toga znaju, znači naše ocjene, ja vjerujem da većina njih, znači govori svojim roditeljima ocjene i to po meni i dobro je što mogu vidjeti. To je dobar način, zato što roditelji mogu dobiti uvid naše ocjene, naše izostanke, samim time mi ćemo pokušavati se popraviti, poboljšati naše učenje i ostalo. Slično misle i roditelji. Pa mislim da je to u jednu ruku dobro za nas roditelje, iako se oni bune možda ponekad. Ali u svakom trenutku možemo vidjeti što o čemu se radi, kakvi su učenici. Suglasno za reforme u ovoj školskoj godini dalo je Ministarstvo obrazovanja Zapadno-Hercegovačke županije. Profesori su prošli obuke. Već na jesen očekuju spremne za rad elektronske dnevnike.